Nadutost, vjetrovi, žgaravica, zatvor, umor, ako se susrećete s nekim od ovih problema. Razumijem vašu bol. Ja sam Miha Geršić, osobni trener, stručnjak za tjelesnu preobrazbu i prehranu. Unatoč tome da u zadnjih 5 godina jedem zdravo i svim silama se trudim ostati zdrav, u zadnje vrijeme imam probavne smetnje. Iz prve ruke znam koliko one mogu zakomplicirati život. Kad te strah jesti hranu koju inače obožavaš, strah da ćeš opet osjetiti neugodnu težinu u želucu, bol od grčeva i zavijanja u trbuhu, ili osjećaj nadutosti koji ti pokvari raspoloženje. Sve to može utjecati na tvoj posao i na obveze doma. I što je najgore od svega, na tvoj društveni život. Ovaj video sam napravio iz želje da pomognem više od 1 milijun Hrvatica i Hrvata koji imaju probavne smetnje unatoč odličnom zdravstvenom stanju. S vama ću podijeliti rješenje koje je konačno pomoglo i meni. Jedino rješenje koje je na kraju donijelo olakšanje, kad ništa drugo što sam probao nije djelovalo. Vlakna, čajevi, probiotici, antacidi, čak ni dijete koje su mi propisali liječnici nisu pomagale. Ono što mi je pomoglo i olakšalo nije dijeta, ni način prehrane. Uzme mi samo 35 sekundi dnevno, doslovno, dnevno čak i ako nemate velike probavne smetnje. Sad znam da je to vjerojatno najvažnija stvar koju svaki dan možete napraviti za svoje zdravlje. Čak mislim da je to važnije nego redovan trening, jer otkrio sam da su oni koji to ne rade često jednostavno preumorni da bi uopće mogli trenirati. Zato ako često osjećate da ste bez energije, iscrpljeni ili pregorjeli od posla, onda je ova prezentacija baš za vas. I znam da će vam jako pomoći. Ovo je rješenje pomoglo već tisućama ljudi na putu do manje osjetljivog želuca, više energije, mogućnosti da jedete hranu koju volite bez da se osjećate napuhnuto, zatvoreno ili umorno. Odlasci na veliku nuždu su postali puno ugodniji i češći. Također, mnogi su se oprostili od grčeva u trbuhu i bolova, a istovremeno su oblikovali vitak trbuh jer su pobjedili dosadnu napuhnutost. Čak je i koža postala ljepša i zdravija. A ako je toliko korisno, zašto onda svi ne znaju za to? Nadam se da ćemo, zahvaljujući tebi, brzo promijeniti situaciju. Počašćen sam činjenicom da je ovaj video, kad sam ga prvi put objavio u ljetu 2016. doslovno zaludio Sloveniju. Na tisuće ljudi dnevno gledalo je prezentaciju koju upravo gledate i vi. I dnevno dobivam poruke pojedinaca koji mi zahvaljuju na ovom rješenju. Rješenje koje im je konačno pomoglo da pobjede probavne poteškoće na brz i zdrav način. I to bez da se moraju odricati svojih najdražih jela. Jednom kad riješite svoje probavne probleme, u principu spašavate vaš rezervoar za gorivo, cijelog tijela. Zamislite da se ujutro budite odmorniji, da noću bolje spavate, idete kroz dan, bez da vam je potrebna šalica kave, imate više energije za fizičku aktivnost. Osjećate se koncentriranije, produktivnije i generalno puno sretnije. Stvarno je nevjerojatno koliko se dobro možete osjećati kad vaše tijelo počne probavljati hranu onako kako je bilo namijenjeno od samog početka. Probavni problemi nisu samo nešto što vam krade životnu energiju, nego mogu napasti i oslabiti vaš imunitet. Taloženje suvišnih masnoća je još jedna česta nuspojava. Probavne smetnje mogu prouzročiti da vaše tijelo taloži suvišne masnoće na predjelima na kojima to najmanje želite, jer to može dodati nekoliko centimetara opsegu vašeg struka. I posljedično, taloženje suvišnih kilograma može dovesti do toga da se osjećate još lošije, do još većeg umora i, nažalost, nepotrebnog opterećenja zglobova i mišića. Javljaju se i mentalni problemi, jer vaš mozak ne dobiva sve potrebne nutrijente koji su mu potrebni za normalno djelovanje. Mislim na nedostatak koncentracije, anksioznost, može se čak pojaviti i depresija. Kad vaše tijelo ne proizvodi dovoljno serotonina, hormona sreće koji regulira vaše raspoloženje. Zato, ako se u zadnje vrijeme ne osjećate najbolje ili ste konstantno pod stresom, razlog tome može biti vaš neuravnoteženi probavni sustav. Treba mi samo trenutak da vam otkrijem krivca koji je najvjerojatnije odgovoran za vaše probavne smetnje. I naravno, da vam kažem što učiniti da ih se riješite. Ovaj video sam pripremio za vas, jer iz prve ruke znam koliko vas lako mogu napasti. Čak i sve nas koji se trudimo jesti zdravo. Po medijima kruži puno previše mitova o tome što je zapravo zdravo, a što nije. Danas ću vam sve napokon razjasniti. I znate što? Neću vam reći da prestanete jesti ugljikohidrate, mliječne proizvode ili gluten, ali otkriću vam 4 namirnice koje nazivam uništavači probave. I preporučujem vam da ove namirnice nikad ne jedete. Zato pozorno slušajte, jer 90% ljudi koji gleda ovu prezentaciju ima barem 2 od tih uništavača probave kod kuće, na svojoj kuhinskoj polici. A ako ste kao većina, onda će vas jako iznenaditi koje su to namirnice. Zašto? Zato što su čak 2 od njih označene kao zdrave namirnice. To je zabranjeno u Americi još od 1969. ali i dalje je dozvoljeno u Hrvatskoj. Zastrašujuće, zar ne? Brzo dohvatite olovku i papir i koš za smeće. Jer čim izbacite ove 4 namirnice iz vašeg života, to će uzrokovati momentalno olakšanje probave. Da, stvarno su toliko štetne. Znam da je vaše vrijeme dragocjeno, zato sam u ovom kratkom videu prikupio puno informacija. Pobrinite se da ga pogledate do samoga kraja, zato odložite svoj telefon, zatvorite sve ostale prozore i pripremite se zapisati koja su to 4 uništavača probave. I jeste li spremni?
Prije nego što krenemo, moram vas upozoriti. S obzirom na to kako je video napravljen, poduzeća koja proizvode ili prodaju te 4 namirnice će sigurno htjeti da se on ukloni s interneta. Zato se pobrinite da video pogledate do kraja dok je još uvijek dostupan. Ok, krenimo. Anketa napravljena 2013. u New York Langone Medical Centru je pokazala da više od 74% ljudi ima probavne smetnje. Unatoč tome, nikad nisam mislio da će se to dogoditi i meni. Baš zato mi je malo neugodno što ću vam otkriti ovo što slijedi. Kao priznati osobni trener sam unazad nekoliko godina pomagao brojnim pojedincima da započnu živjeti zdraviji i potpuniji život. Većina Hrvata je uvjerena da je naša hrana jako kvalitetna i da se to događa samo u Americi. Zato sam godinama bio iznenađen činjenicom da su moji najzdraviji fit štićenici, koji su imali najbolje rezultate na testiranju krvi, govorili da imaju probavne smetnje, vjetrove, nadutost. Znam jer se to točno dogodilo i meni. Ali to nisam nikad razumio. Jeo sam hranu za koju sam mislio da spada u zdravu prehranu. Gazirana pića sam zamijenio dijetnim gaziranim pićima bez šećera. Obično mlijeko sam zamijenio mlijekom bez masnoća. Uvijek sam jeo samo integralnu rižu i integralni kruh, a i to sam radio rijetko. Nikad nisam bio veliki ljubitelj slatkiša, nikad nisam jeo prženu ili brzu hranu i baš kao i svi moji štićenici, nisam se samo jedan dan probudio s bolovima u trbuhu. Ne, počelo je s manjim bolovima, tu i tamo. I s vremenom moji su problemi postajali veći. Uskoro su postali toliko veliki da su mi uzeli svu životnu radost. I što je najgore, niti jedan liječnik mi nije znao pomoći. Kad obiđeš 10 različitih liječnika i kažeš im da imaš probavne smetnje, otići ćeš od njih s 10 različitih odgovora. Upravo se to dogodilo i meni. Isprobao sam neka rješenja koja su mi prepisali liječnici, vlakna, čajeve, probiotike. Čak sam išao toliko daleko da sam i napravio čaj od kombuče, iako nisam ljubitelj. Ali ništa nije djelovalo. Zatim sam pokušao izbaciti mliječne proizvode, ni to nije djelovalo. Prestao sam jesti ugljikohidrate i na neko vrijeme izbacio sve namirnice koje su sadržavale gluten. To je bilo najteže od svega. Ali ništa se nije promijenilo. Čak sam se u potpunosti odrekao šećera i ponovno bio razočaran. Čak su mi savjetovali da iz svojeg jelovnika izbacim crveno meso i kavu. Unatoč tome da stvarno uživam u hrani, odlučio sam da moram napraviti sve u svojoj moći da se jednom zauvijek riješim problema u trbuhu. Iako je bilo teško, odrekao sam se i crvenog mesa i kave na 60 dana. Bilo je malo bolje, ali svejedno sam imao vjetrove i lošu probavu, a ponekad su simptomi bili puno gori nego prije. Kasnije sam otkrio da sam imao smetnje zbog prije nepoznatih uništavača probave koje sam i dalje konzumirao dan za danom. Te uništavače probave ću vam otkriti za nekoliko trenutaka. S obzirom na to da sam u zadnjih nekoliko godina brojnim pojedincima pomogao da preoblikuju svoju figuru, jedan sam od najtraženijih stručnjaka za preoblikovanje tijela. Zato je moj moto za uspjeh: nikad nemoj prestati učiti. Jako dobro znam da se na području zdravlja i medicine stalno događaju nova otkrića. Zato ću vam u sljedećih nekoliko minuta otkriti novo otkrivene uništavače probave za koje vjerojatno još niste čuli, a koje vjerojatno konzumirate godinama. Ako među nabrojanima budu i vaše omiljene grešne namirnice, nemojte se prestrašiti. U nastavku ću vam također otkriti rješenje koje omogućuje da povremeno i dalje uživate u svojim omiljenim jelima, bez straha od probavnih smetnji. Uništavač probave broj 1. Ciklamat E952. Ciklamat u zadnje vrijeme uzburkava medije kao jedina kemikalija koju upotrebljavaju kao umjetno sladilo, a zabranjena je u Americi. Ali i dalje je dozvoljena u Hrvatskoj i Europi. Ako proizvođača u Americi ulove da je koristio ciklamat, može dobiti do $7,5 milijuna kazne ili čak do 10 godina zatvora. Toliko je opasan ciklamat prema mišljenju američkih znanstvenika. No, znate što? Tu kemikaliju i dalje sasvim legalno možete koristiti u prehrambenoj industriji u Hrvatskoj i cijeloj Europi. Vjerojatno zbog utjecaja brojnih prehrambenih lobija koji utječu na zakonodavstvo. Ciklamat je sintetičko, visoko intenzivno sladilo, koje je 30 do 50 puta slađe od običnog šećera. Ono što vam proizvođači ne govore je to da je nezavisno istraživanje na štakorima 1969. pokazalo da mješavina ciklamata i saharina u omjeru 10:1 uzrokuje rak mjehura. Organizacija FDA je kasnije zbog toga u SAD-u zabranila uporabu ciklamata. Također, istraživanja na majmunima i štakorima upozorila su na puno niži stupanj plodnosti, što je šokiralo javnost. Kemikaliju ciklamat možete pronaći u brojnim voćnim sokovima, vodama s okusom, voćnim sirupima, šumećim tabletama, gaziranim pićima, izotoničnim pićima, na trenu i huksolu. Ako koristite obični huksol, radije vam preporučujemo huksol sa stevijom jer ne sadrži ciklamat. Budite oprezni i uvijek pozorno čitajte deklaraciju prije nego što uzmete jedan od tih proizvoda s police u trgovini. Ovaj nas podatak dovodi do uništavača probave broj 2. Iako se ovaj uništavač probave najčešće pretvara, odnosno smatra kao zdrava namirnica, on je definitivno najgori neprijatelj vaše probave.
Ovo naizgled nedužno piće je ono što krivim za moje probavne smetnje. Čak i nakon što sam izbacio većinu problematičnih namirnica sa svog jelovnika i dalje sam imao probavne smetnje. Svoje smetnje pripisujem upravo tom uništavaču probave, za koji prije nisam znao koliko može biti smrtonosan. Nedavno su neovisna istraživanja pokazala da je njena glavna supstanca jedna od najgorih sastojaka koje možete unijeti u svoje tijelo. Kad vam ju otkrijem, odmah će vam biti jasno zbog čega toliki ljudi imaju probavne smetnje. Najraširenija je među mladima, ali za ovu namirnicu se sve češće odlučuju i stariji. Odaziva se na ime gazirano piće. Niskokalorično, dijetno gazirano piće je odličan primjer proizvoda koji se prodaje kao zdrava alternativa zaslađenim pićima s puno šećera. Istina je da je to jako loše za naš probavni trakt. Kako namirnica s 0 kalorija i bez šećera može toliko utjecati na naš probavni sustav? Najveći problem se skriva u visokoj koncentraciji umjetnih sladila. Nova šokantna istraživanja dokazuju direktnu povezanost između umjetnih sladila i debljine. Vjerojatno ste već čuli za jedno od najpoznatijih istraživanja pod imenom San Antonio Heart Study, koje je objavljeno 2008. Klinička studija izvedena je na 3682 odraslih. Tijekom studije koja je trajala 8 godina, znanstvenici su ustanovili da se kod pojedinaca koji redovito konzumiraju umjetna sladila za 2 puta povećava mogućnost da postanu debeli, za razliku od onih koji ne konzumiraju umjetna sladila. ITM, indeks tjelesne mase, onih koji su uživali umjetna sladila, bio je 43% veći nego kod onih koji ih nisu uvrstili na svoj jelovnik. Također je istraživanje zaključeno u ožujku 2015. godine jasan dokaz da konzumiranje niskokaloričnih dijetnih gaziranih pića u međusobnoj zavisnosti sa starosti definitivno utječe na veći opseg struka. Dr. Sharon P.G. Fowler s Medicinskog univerziteta u Teksasu je zajedno sa svojom ekipom oko 9 godina proučavala skupinu starijih pojedinaca. Otkrili su da se opseg struka pri pojedincima koji nisu uživali dijetna gazirana pića tijekom istraživanja povećao prosječno za 2 cm. Kod pojedinaca koji su dijetna gazirana pića uživali samo povremeno, te su promjene bile malo drugačije, prosječno su u opsegu struka dobili 4,65 cm. A što je s onima koji su dijetna gazirana pića pili svaki dan? Kod njih su za vrijeme istraživanja zabilježili konkretne promjene. Samo zbog dijetnih gaziranih pića su u opsegu struka dobili nevjerojatnih 7,62 cm. Kao što su izvijestili na Scientific America, ljudi stariji od 65 godina koji dnevno konzumiraju pića s manje kalorija dobivaju puno više u opsegu struka i time pripomažu nastajanju kroničnih bolesti, koje su posljedica suvišne tjelesne masnoće u odnosu na svoje vršnjake koji radije konzumiraju druga pića. Sad znamo da su ta pića glavni razlog zbog kojeg se debljate. Ali kako? Kako nešto što ima 0 kalorija može utjecati na opseg vašeg struka? Zapravo, riječ je o istom razlogu koji radi štetu našem probavnom sustavu. Dozvolite da objasnim. To je vaš gastrointestinalni trakt ili vaša probavna cijev. Rijetko mislimo na to, ali jeste li znali da je vaš probavni trakt dom više od 25 milijardi bakterija? Neke od tih bakterija su dobre za vas i pomažu vam pri probavi hrane i bore se protiv bolesti. Na drugoj strani imamo bakterije koje nazivamo loše bakterije. Na primjer, Candida je jedna od njih. Candida se ubraja pod kvasne gljivice koje prirodno žive u vašem probavnom traktu. Te crijevne gljivice spadaju u kategoriju loših bakterija. Zamislite ih kao beskućnike koji slobodno šeću vašim probavnim traktom jer je tamo toplo i uvijek imaju hrane. To je za crijevne gljivice idealan dom. I zapravo je sasvim normalno i zdravo da u tijelu imamo malo crijevnih gljivica. Većina stručnjaka se slaže da dok u crijevima imamo više dobrih nego loših bakterija, s našim probavnim traktom je sve u redu. Preporučeni omjer je 80% dobrih bakterija i ne više od 20% onih loših. Logično, zar ne? Problem nastaje kad loše bakterije izmaknu kontroli i počnu nekontrolirano rasti, a upravo su umjetna sladila jedna od najdražih hrana za loše bakterije. Ona su kao gorivo za crijevne gljivice. Ako često konzumirate gazirana pića, to može biti još gore. Druga najdraža hrana za crijevne gljivice je, kao što već pogađate, šećer. Neću vam reći da se morate u potpunosti odreći slatkiša, ali znajte da ako jedete jela bogata šećerom i sladilima, kao i namirnice koje sadrže ugljikohidrate i konzervanse, možete uzrokovati da crijevne gljivice nabubre. Kad jednom uništite ravnotežu, gljivice mogu brzo izmaknuti kontroli. Prekomjeran rast crijevnih gljivica može uzrokovati da napadnu vaše zdrave bakterije i prije nego što se okrenete, odjednom ste živa farma crijevnih gljivica. Imate li često želju za slatkim, kruhom, picom ili gaziranim pićima? Imate li suvišne masnoće oko trbuha? Imate li lošu probavu, zatvor, nadutost i vjetrove? Svi ti simptomi mogu biti znak da su vaše crijevne gljivice prekomjerno narasle. Ostali simptomi uključuju pomanjkanje energije, umor, osip, gljivične infekcije. To je vjerojatno najveći problem koji uzrokuju crijevne gljivice. Ako ste kao većina ljudi, onda žudite za hranom za koju znate da je loša za vas. Zašto?
Jeste li se ikada pitali zašto bi vaše tijelo željelo nešto što nije dobro za vas? Zašto bi vaše tijelo željelo friganu hranu koja će začepiti vaš probavni sustav, udebljati vas i ispustiti štetna ulja u vaše krvne žile? Zašto bi vaše tijelo željelo gazirano piće koje u samo jednoj limenci sadrži više šećera nego na što je vaše tijelo naviknuto u cijelom tjednu? Priznati američki liječnik Mark Hyman je na televiziji rekao: ovisnost o hrani je ozbiljna stvar. To nije metafora, nego biološka činjenica. Istraživanja pokazuju da vaš mozak na slatko reagira jednako kao na kokain ili heroin. Zapravo, šećer vas može učiniti 8 puta jače ovisnima od kokaina. Dr. Mark Hyman. Ali što čini šećer toliko neodoljivim? Morate znati da za slatkim ne žudite vi, nego hormoni koje je zarobio taj okupator. Nije stvar u tome da nemate discipline, lošu genetiku ili da ste samo prirodno skloni lošoj hrani. Za sve su krive crijevne gljivice, jer žudite za hranom koju one žele. One nadjačavaju vašu logičnu potrebu za zdravom hranom. Pritom mislim na šećer, umjetna sladila, ugljikohidrate, friganu hranu, visoko procesiranu hranu i visoko zaslađenu hranu, kao što su slatkiši i gazirana pića. Nađete li se ikad u situaciji da ste pojeli puno više tih namirnica nego što biste smjeli? Ako je tako, morate znati da je to zbog toga što jedete za dvoje. Na primjer, jeste li ikad rekli da ćete pojesti samo jedan komadić neke slastice, a onda ste pojeli 2 cijela komada i još išli po repete? To je jasan znak da crijevne gljivice žele biti nahranjene. Točno zato imate osjećaj kao da radite Sizifov posao kada ustrajete na zdravoj prehrani. Na neko vrijeme se možete oduprijeti žudnji za hranom, ali s vremenom žudnja postaje prevelika i opet jedete slatkiše. Iako crijevne gljivice nisu bolest, nije nikakvo iznenađenje da ih mnogi stručnjaci na području zdravlja nazivaju glavnim razlogom za debljanje. I to nas dovodi do uništavača probave broj 3. Kava. Kava stimulira proizvodnju želučane kiseline, što može prouzročiti upale i žgaravicu. Kofein može prouzročiti dehidraciju, što može dovesti do zatvora. No moj najveći problem s kavom je količina šećera koju ljudi stavljaju u nju. Dodavanje velike količine šećera ili umjetnih sladila kavu može pretvoriti u idealnu hranu za crijevne gljivice, baš kao što je i Coca-Cola. Stari liječnik iz antičke Grčke, Hipokrat, koji se smatra ocem medicine, rekao je: sve bolesti započinju u crijevima. Kad crijevne gljivice preuzmu vaš probavni trakt, vaše cjelokupno zdravlje počne patiti. Zamislite vaša crijeva kao vaš rezervoar za gorivo. Živjeti život s prekomjerno raširenim crijevnim gljivicama je kao da vozite auto s hrpom pijeska u rezervoaru za gorivo. Kako crijevne gljivice rastu, njihovi dijelovi i otpaci se počnu razlijevati po vašem krvotoku. Od tamo nastavljaju put do unutarnjih organa, mišićnog tkiva, moždanog tkiva i zglobova. Tu pojavu liječnici nazivaju sindrom propusnog crijeva. Širenjem do tvojih unutarnjih organa to može uzrokovati začepljenje i nepravilno djelovanje. Simptomi koji se vide na van su povećanje prekomjerne tjelesne težine, pomanjkanje energije, loša probava, problemi s kožom. To mogu biti opasni znakovi i upozorenja da patite od sindroma propusnog crijeva. Kad ste pojeli zadnji obrok, jeste li se osjećali punije nego što biste trebali? Osjećate li ponekad da se nikako ne možete koncentrirati? To su sve simptomi koje može prouzročiti sindrom propusnog crijeva. Kad god osjete te simptome, uvijek smirim svoje štićenike i kažem im da to nije njihova krivica, jer se količina dodanog šećera i umjetnih sladila u našoj prehrani dramatično povećala u zadnjih 60 godina. Gotovo je nemoguće ocijeniti što je dobro za vas, a što nije, bez da pročitate deklaraciju na hrani. Uzmimo na primjer ova 2 jogurta. Oba se prodaju pod oznakom zdravo, ali prvi sadrži 5,8 grama šećera, a drugi čak nevjerojatnih 28 grama. Za usporedbu možemo uzeti preporuku Svjetske zdravstvene organizacije koja preporuča da na dan ne konzumiramo više od 5% kalorijskog unosa iz šećera, što znači negdje oko 25 grama, odnosno 6 čajnih žličica dnevno. Nije čudno da s takvim zavaravajućim tržištem hrane prosječni Hrvat dnevno konzumira više od 41 grama šećera. Uz današnju modernu prehrambenu industriju koja je puna šećera, umjetnih sladila, bojila i konzervansa, crijevne gljivice i sindrom propusnog crijeva se mogu dogoditi svakome. Dobra vijest je to da jednom kad uklonite sve smetnje iz vašeg probavnog sustava, vaše tijelo počinje funkcionirati bolje. Prva stvar koju ćete primijetiti je da će vam se ubrzati metabolizam i da će vaše tijelo učinkovitije probavljati hranu. Zamislite da se hrana koju jedete više ne pretvara u ružnu, suvišnu masnoću, da više nemate žudnju za lošom hranom i da se vaša suvišna masnoća troši za energiju. Mnogi kažu i da im se, od kad su se riješili sindroma propusnog crijeva, povećao libido. Da ne spominjem da ćete se kad vaš trbuh izgleda vitkije osjećati puno privlačnijima, veliki broj kožnih problema nestaje, kad problemi s probavom postanu stvar prošlosti, imate jasnije misli, više energije, čak i bez kave. Jer sad dobivate više energije iz hrane koju su vam prije krale crijevne gljivice. Stvarno je nevjerojatno koliko bolji i ispunjeniji i sretniji naš život postaje kad imamo zdrava crijeva. Na kraju krajeva, po zadnjim ocjenama vaša crijeva sadrže 60% svih stanica u vašem tijelu.
Poznato je da nezdrava crijeva mogu dovesti i do povećane tjelesne masnoće, ali većina ni ne sanja koliko dugo problema i bolesti izvire iz crijeva. Ovdje je popis najčešćih simptoma koje često možemo lako riješiti uz pomoć rješenja koje ću danas podijeliti s vama. Umor, pomanjkanje energije, pomanjkanje libida, osjetljivost na hranu, alergene i ostale umjetne tvari, bolovi u crijevima, gljivice na noktima, oralna kandidoza, nadutosti, vjetrovi, grčevi u crijevima, svrbež rektuma, neuobičajeno ponašanje crijeva kao što su zatvor ili proljev, gljivične infekcije, česte infekcije mjehura, nadraženi mjehur, problemi sa štitnjačom, depresija, razdražljivost, nedostatak koncentracije, česte alergije, loše djelovanje imuniteta. Zadnje je posebno važno, jer vaš je probavni trakt i dom vašeg imuniteta. Kad je oslabljen, oslabljena je i vaša tjelesna sposobnost za borbu protiv napada, bolesti i slabosti. Zato ako ste često umorni, to je mogući razlog. A tu je i još jedna zanimljivost. U lipnju 2012. znanstvenici su otkrili da crijevne gljivice utječu na razinu serotonina, poznatijeg kao hormona sreće, koji je odgovoran za vaše raspoloženje. Kad su vaša crijeva pretrpana gljivicama, proizvodnja serotonina se može drastično usporiti, što može dovesti do depresije, anksioznosti, ljutnje i osjećaja usamljenosti. Unatoč tome, ovo je istraživanje donijelo i neke dobre vijesti. Dobra vijest je da su znanstvenici otkrili kako se možete osjećati puno bolje nego do sad i nije riječ o teškom rješenju, upravo suprotno. Vjerojatno ne možete zamisliti život bez šećera. Ne krivim vas, ne mogu ni ja. Jednostavno obožavam druženje uz dobru hranu i čašu crnog vina. I ne znam hoću li se ikad odreći čokoladnog sladoleda sa šlagom. Unatoč tome da je izgladnjivanje crijevne gljivice učinkovit način da ju ubijemo, ta metoda može trajati više mjeseci prije nego što uopće primijetimo ikakvu promjenu. Umjesto toga pokazat ću vam puno učinkovitije rješenje koje uzima nekoliko minuta na dan i omogućuje da vaša crijeva djeluju neometano dok si i dalje povremeno priuštite svoja najdraža jela, slatkiše, picu ili tjesteninu. Ali prije nego što to napravim, jako je važno da vam otkrijem još i četvrtog uništavača probave. Alkohol. Suprotno popularnom uvjerenju, alkohol se u krvi ne pretvara u šećer. Glavni razlog zbog kojeg je alkohol uništavač probave je zato što ubija dobre bakterije u vašem probavnom traktu. Jeste li ikad primijetili da se vaša želja za slatkim povećava dan nakon što ste popili koju čašu previše? To se događa zato što su vaše dobre crijevne bakterije oslabljene i loše gljivice počinju rasti. To je glavni razlog zbog kojeg su oni koji često piju alkohol puno podložniji rastu crijevnih gljivica i sindromu propusnog crijeva koji tome slijedi. Još jedna stvar koja ubija vaše dobre bakterije su antibiotici. Antibiotici djeluju na način da ubijaju sve bakterije u vašim crijevima. A ako ste uzimali antibiotike i zatim nastavite s prehranom koja omogućuje crijevnim gljivicama brzi rast, često se dogodi da crijevne gljivice narastu brže od vaših dobrih bakterija. Ako ste nedavno uzimali antibiotike ili često pijete alkohol, mogućnost da na vas utječu crijevne gljivice je jako velika. Ali dobra vijest je da se ne morate u potpunosti odreći alkohola i naravno ne morate prestati uzimati antibiotike. Samo znajte da ako su te dvije stvari dio vašeg života, tada je još važnije da se pobrinete za svoje dobre bakterije i da ih njegujete. Korištenjem rješenja koje ću sada podijeliti s vama. U suprotnom bi se vaše crijevne gljivice mogle, a vjerojatno i hoće, doslovno rascvjetati i uzrokovati uništenje za vašu proizvodnju energije, probavu, ravnotežu vode, prirodne mehanizme za topljenje suvišnih masnoća, nimalo zabavno. Zato ću vam sada pokazati kako se konačno i zauvijek pobrinuti za taj problem pri samom izvoru. Jer većina ljudi kad primijeti neku zdravstvenu poteškoću, na primjer osip na koži, to pokušava izliječiti tamo gdje se i pojavilo. A ako vidimo prišt ili osip na koži, najčešće se namažemo masti ili nečim što će to odstraniti. Imate probavne smetnje. Većina će za to uzeti nešto za smirenje trbuha. Počeli ste se debljati. Većina pokušava manje jesti i sagorjeti suvišne masnoće intenzivnom vježbom. Ali sve što radite je liječenje simptoma. Zato su sva ta rješenja najčešće samo privremena. Prištevi ili osip se mogu lako ukloniti na neko vrijeme, ali opet će se vratiti. Probavni problemi se mogu pojaviti već pri sljedećem obroku. Par kila viška možemo izgubiti tjelovježbom, ali naše tijelo će opet nataložiti dodatne masne naslage. Riječ je o zatvorenom krugu koji nikad ne prestaje i uvijek nas ostavlja frustriranima i beznadnima. Svojim štićenicima uvijek preporučujem nešto drugo. Zato, ako iz današnje prezentacije naučite samo jednu stvar, neka to bude ovo. Nemojte liječiti simptome, liječite pravi uzrok bolesti. Ako svoj problem ne riješite na samom izvoru, simptomi će se vraćati i kvariti vam život. Kad riješite problem tamo gdje je i počeo, možete ga i zauvijek ukloniti. Jednom zauvijek. Kad se upustite u borbu protiv crijevnih gljivica i sindroma propusnog crijeva na samom izvoru, simptomi će početi nestajati sami od sebe. A vaše tijelo će ponovno moći biti sretno, zdravo, fit i puno energije, onako kakvo treba biti u svakom trenutku života. Zahvaljujući brzom napretku moderne medicine, to više nije toliko teško napraviti. Zapamtite, sve bolesti započinju u crijevima. Hipokrat,
I točno kao što je i u ostalim stvarima u životu, i ovdje je ključ za uspjeh u ravnoteži. Ne morate se riješiti svih loših crijevnih gljivica. Nešto ipak mora tamo i ostati. Sve što morate napraviti je staviti bakterije u crijevima u pravu ravnotežu. 80% dobrih bakterija i 20% loših bakterija. To je nekakva prijelomnica na kojoj vaša crijeva počinju funkcionirati normalno. Žudnja za zdravom hranom prestaje, a vaše tijelo iz hrane počinje crpiti tvari za optimalno djelovanje. Još jednom ću ponoviti, ne morate u potpunosti prestati s konzumacijom šećera i sladila. Vjerojatno vam ne bi pomoglo da ih prestanete jesti, jer ih korporacije koje proizvode namirnice poskrivečki stalno ubacuju u proizvodnju hrane. Ipak, preporučam da smanjite unos šećera, sladila, konzervansa i ostalih umjetnih dodataka kad god je to moguće. To je čisti zdravi razum, zdravoseljačka logika. Zahvaljujući novim otkrićima u biotehnologiji, tu je i rješenje koje ubrzo uspostavlja ravnotežu u vašim crijevima, dok i dalje povremeno uživamo u našim najdražim jelima i slasticama. Zovu se probiotici. Probiotici su korisne, dobre bakterije, koje u vašem tijelu brojčano nadjačavaju loše bakterije. Možda će vas iznenaditi to što sam upravo rekao. Na samom početku prezentacije sam rekao da sam probioticima pokušao riješiti probavne smetnje i da nisu pomogli. Tek sam kasnije shvatio da sam napravio kritičnu grešku pri korištenju probiotika, koja je u potpunosti poništila njihovo djelovanje. S vama ću podijeliti tu svoju grešku kako ju ne bi i sami napravili. To je jako važno. 1000 ljudi radi jednu grešku kad probaju probiotike. Ako ste u prošlosti probali probiotike i niste osjetili nikakve promjene, to je moguće zato što ste napravili istu grešku kao ja. Kad krenete u borbu probioticima protiv crijevnih gljivica na pravilan način, one više ne mogu rasti. To je kao da ste poslali milijarde vojnika na bojnu frontu da se bore za vas u crijevima. Probiotike je prije više od 100 godina otkrio ruski biolog i dobitnik Nobelove nagrade, Eli Mečnikov. Iako su ih tek u zadnjih nekoliko godina istraživanja na medicinskom sveučilištu Harvard dovela u središte pozornosti stručne javnosti, mnogi liječnici sada govore da je primjerena količina probiotika dnevno puno važnija od drugih nadopuna prehrani, čak i od vitamina. I to s dobrim razlogom. Ako su raširene gljivice kao da imate rezervoar goriva pun pijeska, onda su probiotici kao da upotrebljavate najkvalitetnije gorivo koje će ukloniti pijesak iz vašeg sistema. Vaš cjelokupni sustav će početi djelovati učinkovitije i osjetit ćete drastičnu razliku. Zamislite da se osjećate energičnije, da ste bolje raspoloženi i da više niste ovisni o kavi. Sad možete dobivati energiju iz hrane, baš kako je i vaše tijelo namijenilo. Imate bolju probavu i vaši odlasci na WC su redovitiji. Metabolizam se vraća u pravu brzinu i napada suvišnu masnoću na najtvrdokornijim predjelima. Zdravi metabolizam počinje napadati čak i najtvrdokornije predjele kao što su ljubavne ručke, trbuh, bedra, bokovi i struk. A to je jako dobro došao pozitivan učinak korisnih bakterija. Jedna od prvih stvari koje primjećuju moji štićenici je novi, zdravi i istinski sjaj njihove kože. Kad vaša crijeva počnu djelovati normalno, bolja je i regeneracija stanica. Kad se ujutro probudite i svaki put kad se pogledate u ogledalo, vidjet ćete drastičnu promjenu, a ja nipošto nisam jedini stručnjak koji misli da su probiotici jedno od najvećih otkrića u zadnje vrijeme. Dr. Michael McCann, liječnik i istraživač, kaže: probiotici će u medicini 21. stoljeća biti ono što su antibiotici i mikrologija bili u 20. stoljeću. I poznati stručnjak za zdravlje dr. Frank Lipman govori: ono što volim kod probiotika je njihova gotovo čudesna sposobnost da pretvore bolesne ljude u zdrave. Jednostavno, brzo i učinkovito, bez lijekova i negativnih nuspojava. I usuđujem se reći, bez većeg napora. Dr. Frank Lipman. Dr. Mike Russell, autor knjige Six Pillars of Nutrition, kaže: te bakterije imaju nevjerojatne sposobnosti. Uz to da poboljšavaju djelovanje probavnog sustava, mogu poboljšati i imunitet. Utječu na hranu koju jedete, poboljšavaju krvni šećer i utječu na osjetljivost hormona leptin, koji uravnotežuju apetit i brzinu probave. Na kraju krajeva, važno je zapamtiti da vaš probavni trakt sadrži 60% svih stanica koje se nalaze u vašem tijelu. Nije nimalo iznenađujuće da ćete se, ako pomažete tim stanicama, osjećati kao potpuno nova osoba. Ovo je pismo koje sam nedavno dobio od svoje štićenice Špele, koja koristi probiotike Golden Tree Complete Biotics, koje osobno preporučujem protiv crijevnih gljivica. Imam 31 godinu i godinama sam trpjela probavne smetnje, nadutost, loša probava, bolovi u trbuhu. Isprobavala sam sva moguća rješenja, od probiotika do prehrambenih dodataka koje su mi prepisivali liječnici, ništa nije djelovalo. Nikad nisam zamišljala da ću svoje probleme riješiti sa samo jednom tabletom dnevno, koju si mi ti preporučio. Još jednom hvala što si mi predstavio Golden Tree Complete Biotics, jer bez njih ne bi mogla riješiti svoje probleme. Toliko sam sretna da sad Complete Biotics preporučam svim prijateljima i poznanicima. Hvala još jednom, Špela. Sad ću sa vama podijeliti najveću grešku koju morate izbjegavati pri njegovanju svojih crijeva probioticima. Ako želite doživjeti sve njihove prednosti, pod svaku cijenu morate izbjegavati ovu grešku koju sam i sam radio. Pokušao sam unijeti dovoljnu količinu probiotika na pogrešan način. Sjećate se ona 2 jogurta o kojima sam vam pričao prije? Šira javnost vjeruje da je jogurt odličan izvor probiotika, ali ništa nije dalje od istine. Bio sam zaveden.
Pokazalo se da, iako sadrže malo korisnih bakterija, količine dodanog šećera u jogurtima poništavaju sve pozitivne strane. Veliki broj poduzeća jogurte označava kao dobar izvor probiotika, ali budite pažljivi. Osim ako jogurt ne radite sami kod kuće, on može još više ugroziti vaše probavno stanje. Ako je jogurt pasteriziran, pasterizacija ubija bakterije kako bi jogurt ostao svjež što duže. Zbog čega je vjerojatnije da u njemu nećete pronaći dobre bakterije koje vaše tijelo treba. Umjesto toga, preporučujem da svoju dnevnu dozu probiotika dobivate iz jednog od ova dva izvora, kefir ili fermentirano povrće, kao što je kiselo zelje. Ako mi obećate da ćete konzumirati barem 3 do 4 porcije fermentiranih namirnica dnevno, onda ćete unijeti dovoljno dobrih bakterija da biste pobijedili crijevne gljivice. 2. Visoko kvalitetni probiotički kompleksi. Naglasak je na visoko kvalitetnim probioticima proizvedenim s dovoljno velikom aktivnosti dobrih bakterija jer oni su kao nož u srce crijevnim gljivicama. Unatrag 2 godine od kada su probiotici počeli dobivati na popularnosti, na tržištu se pojavio veliki broj loših proizvoda s premalom aktivnosti dobrih bakterija da bi uopće bili učinkoviti. Neki su čak proizvedeni od istih korporacija koje proizvode zaslađene jogurte koje sam spomenuo ranije. Oni se najčešće pojavljuju u obliku čajeva, praha. Čak sam vidio i čokoladu za koju proizvođači tvrde da sadrži probiotike. I što je najgore, u samim kapsulama su brojne loše formulacije. One možda mogu pomoći malom djetetu, ali većina odraslih neće primijetiti nikakav učinak. Da bi probiotici imali učinak na zdravlje vaše probave, moraju ispunjavati 5 ključnih kriterija. 5 kriterija za koje bi vam svaki stručnjak za probiotike rekao da najmanje 90% proizvoda u ljekarnama i specijaliziranim trgovinama ne ispunjava. Kriterij 1. Moraju biti otporni na želučanu kiselinu i žuč kako bi prirodno kolonizirali ljudski probavni trakt. Kriterij 2. Moraju sadržavati veliku količinu dobrih bakterija. Većina zdravstvenih stručnjaka preporučuje da dnevno konzumiramo minimalno 15 milijardi aktivnih probiotičkih kultura ili čak i više ako često konzumirate zaslađena pića, alkohol ili antibiotike. Kriterij 3. Moraju sadržavati više jedinstvenih sojeva probiotičkih bakterijskih kultura, preporuča se barem 7. Različite probiotičke kulture imaju pozitivne učinke na vaš probavni sustav. Zato, ako ste već probali probiotike i nisu djelovali, velika je vjerojatnost da nisu prošli pored želučane kiseline ili nisu sadržavali dovoljno velike količine korisnih bakterija i probiotskih kultura da bi imali ikakav učinak. Kad sam započinjao s konzumiranjem visoko kvalitetnog probiotskog kompleksa, osjetio sam trenutno i dramatično poboljšanje moje probave. Osjećao sam kao da me ovio val olakšanja. Svako jutro sam se budio u očekivanju da će se simptomi opet vratiti, ali nikad se nisu. Od tada sam pomogao stotinama tisuća štićenika da dođu do olakšanja probavnih smetnji, da imaju više energije, bolje raspoloženje i da su sretniji u svom tijelu. Sve to korištenjem samo jednog rješenja koje oduzima samo nekoliko sekundi dnevno. Kao što kaže dr. Frank Lipman, samo nekoliko cjenovno ugodnih kapsula koje uzimate uz obrok mogu spriječiti i popraviti naše iscrpljujuće probavne probleme kao što su zatvor, proljev, kolitis i sindrom propusnog crijeva. Još jedno istraživanje napravljeno 2007. godine koje je objavljeno u Pediatrics će vas iznenaditi. Tijekom studije su bebe majki dojilja koje su dnevno konzumirale probiotske dodatke prehrani prosječno plakale 194 minuta manje od beba čije majke nisu konzumirale probiotike. Istraživanje je ponovljeno 2010. godine i rezultati su bili vrlo slični. To je samo jedan od razloga zbog kojih potičem mlade majke da isprobaju probiotike i da se same uvjere u njihovo djelovanje. Na sreću znanstvenici su otkrili kako probiotike učinkovito zapakirati u kapsulu. Tako da ti i ja možemo dobiti to malo zdravo čudo na jednostavan i praktičan način. Bilo je poznato da se probiotici moraju držati u hladnjaku kako bi bakterije ostale žive, ali to uz suvremene formulacije probiotika više nije potrebno. Znanstvenici ih sada mogu očuvati i pri sobnoj temperaturi tehnikom imenovanom sušenje zamrzavanjem. Tako ih možete čuvati bez problema, putovati s njima i ne morate brinuti da će rok trajanja prebrzo isteknuti. Najbolje od svega je da znanstvenici sad mogu proizvesti kapsule u koje mogu staviti na milijarde bakterija u samo jednom serviranju. Zbog toga je ovo najbrža i najučinkovitija metoda da naselite vaša crijeva dobrim bakterijama i brzo doživite dramatične rezultate. Zato nema nikakvog razloga zbog kojeg svom tijelu ne biste dnevno priuštili taj mali dar zdravlja iz prirode. Ovo je Anja, koja je nakon 2 tjedna konzumiranja Golden Tree Complete Bioticsa rekla: isprobala sam Complete Biotics jer nisam mogla izgubiti suvišne kilograme i osobni trener mi je rekao da je to možda i radi kandide. Od kada sam ih počela redovito konzumirati, nemam više čudan osjećaj u trbuhu nakon jela, a i odlazim na WC puno češće. Nekoliko prijateljica mi je reklo da sam smršavila. Nikad nisam mislila da bi mi tako mala stvar mogla pomoći da se osjećam odlično. Nije li to nevjerojatno? Takve i slične priče slušam svaki dan, a to je tek početak onoga što probiotici mogu učiniti za vaše zdravlje.
Još jednom, kad odabirete probiotike, jako je važno da znate koje odabrati. Većina stručnjaka govori da odaberete probiotik koji sadrži barem 7 jedinstvenih sojeva bakterijskih kultura. Sadrži Lactobacillus acidophilus i Bifidobacterium, dvije superkulture koje su kroz brojna istraživanja dokazale da su puno učinkovitije od brojnih drugih kultura zajedno. Sadrži barem 10 milijardi aktivnih bakterija po kapsuli. Otkad sam napravio ovu prezentaciju, primio sam brojne poruke pojedinaca koji me pitaju koje probiotike preporučam i koje konzumiram i sam. S veseljem obznanjujem da smo moja ekipa i ja, nakon više od godine dana traženja, konačno pronašli najboljeg proizvođača probiotika koji može proizvesti proizvod po najvišim standardima. U suradnji s najvećim stručnjacima na području probiotika otkrili smo i oblikovali sasvim novi probiotički kompleks. Iskreno vjerujemo da je to jedan od najsnažnijih i najučinkovitijih probiotičkih kompleksa prisutnih na tržištu. Kad smo ga stvarali, koristili smo sasvim drugi pristup. Prvo smo proučili 194 kliničke studije o probioticima kako bismo ustanovili koje probiotičke kulture imaju najveći utjecaj na različite tipove probavnih smetnji. Otkrili smo koje kulture imaju najveći potencijal za pomoć pri debljini, imunitetu, osjetljivosti na hranu, nadržena crijeva itd. itd. Pronašli smo cijelu kulturu koja je najučinkovitija u borbi protiv kandide, kojom je prema procjenama liječnika pogođeno čak 90% Hrvata, a da većina to ni ne zna. Kad smo završili, otkrili smo 20 superkultura za koje je poznato da imaju nevjerojatnu moć. Dok na današnjem tržištu većina proizvoda ima 5 do 7 sojeva probiotskih kultura, mi smo odlučili da ćemo koristiti svih 20 superkultura i ponudili smo ih u najučinkovitijem probiotskom kompleksu. Sljedeći korak je bio formulacija u prepisanoj količini, koja zaustavlja propusno crijevo i u većini slučajeva zaustavlja crijevne gljivice od prekomjernog razmnožavanja već na samom početku. Znali smo da će to našim štićenicima pomoći u borbi protiv želje za šećerom, zato da bi konačno, bez previše naprezanja, uspjeli izgubiti i koji suvišan kilogram. Umjesto standardne količine od 10 milijardi probiotskih kultura po kapsuli, CFU, iako većina proizvođača koristi čak i manje količine, koje su za moje pojmove neučinkovite, udružili smo ovih 20 superkultura u čak 20 milijardi probiotskih kultura po kapsuli. Udvostručili smo količinu koju nudi većina prosječnih proizvođača i time postigli to da je naš probiotski kompleks jedan od najučinkovitijih na tržištu. Zašto smo ga napravili toliko učinkovitim? Razlozi su jednostavni. Probiotikom se ne možete predozirati. Što više korisnih bakterija konzumirate, veći je korisni utjecaj na vaše zdravlje i na to kako se osjećate. Ako su crijevne gljivice u vašim crijevima već previše narasle ili trpite simptome kandidijaze, onda će biti potrebno jako puno dobrih bakterija da ih uravnotežite. Za nas je jako važno da naši štićenici osjete rezultate u samo nekoliko dana, a ne nekoliko tjedana. Znamo kako se grozno osjećate kad vam crijevne gljivice crpe svu životnu energiju. Zato smo formulirali taj probiotski kompleks koji vam daje olakšanje najbrže što je to biološki moguće i nismo se zaustavili na tome. Za našu jedinstvenu formulaciju smo koristili želučano otporne vegetabilne kapsule koje ne samo da ne sadrže alergene, laktozu, gluten i soju, nego čak i omogućuju da korisne bakterije prođu preko želučane kiseline i žuči te prirodno koloniziraju vaš cijeli probavni trakt i krenu u borbu protiv crijevnih gljivica na svim pogođenim područjima. Testirali smo 4 različite kapsule prije nego što smo pronašli pravu. I kad smo ju pronašli, odlučili smo ih zapakirati u posebnu blister ambalažu koja posebnom alu PVDC folijom brine da zrak ne ulazi u kapsule, što ih čini još otpornijima i omogućuje da ih čuvate čak i na sobnoj temperaturi, što ih čini odličnima čak i za putovanja. Naime, često se događa da probiotici koji se pakiraju u plastičnu ili staklenu ambalažu pokvare već prije isteka roka trajanja zbog vanjskih utjecaja. To ih čini potpuno neupotrebljivima i neučinkovitima. Ne želite riskirati s vašom najvažnijom dopunom prehrani kada je u pitanju vaše probavno zdravlje. Naš finalni proizvod se zove Golden Tree Complete Biotics. Potpuno probavno olakšanje. Možda ste već čuli za naš proizvod Complete Biotics jer je već pomogao brojnim pojedincima kao što ste vi. Pomogao im je poboljšati kvalitetu života putem bolje probave i jačeg imuniteta. Svaka kapsula je formulirana s razlogom da vam ponudi najkorisnije bakterije koje se trenutno mogu pronaći na tržištu. Brzo uništite crijevne gljivice i spriječite njihovo ponovno vraćanje. Probavite hranu brzo i učinkovito kako biste dobili sve hranjive tvari iz hrane koju jedete. Pravilno probavite hranu kako bi se ona pretvorila u energiju, a ne u suvišne masnoće. Uravnotežite gibanje crijeva i spriječite probavne smetnje, grčeve, vjetrove, žgaravicu, nadutost i zatvor. Snažno vjerujem da na tržištu trenutno ne postoji učinkovitiji proizvod od našeg i stvarno smo ponosni na to. Rezultati koje imaju naši štićenici govore sami za sebe. Ovo je priča Katje. Ja sam stalno zaposlena majka 2 osnovnoškolaca i nakon napornog dana na poslu nemam dovoljno energije za kućne poslove i pomoć djeci s domaćom zadaćom. U zadnje vrijeme nemam ni malo vremena za sebe. Osjećam se beznadno.
Počela sam uzimati probiotike Complete Biotics i sada se osjećam preporođeno. Dogodilo se čudo. Sad se ujutro budim puna energije i odmah ujutro odlazim na trčanje, barem 3 puta tjedno. Osjećam se snažnije i puna sam energije tijekom cijelog dana. Više mi ne treba ni kava. I najvažnije od svega, sad mogu reći da stvarno više uživam u vremenu sa svojom obitelji. Stvarno sam zahvalna da si mi preporučio Complete Biotics. Ja ih preporučam svima oko sebe. Katja. Tu je i još jedan važan faktor koji se pobrinuo da su Golden Tree Complete Biotics stvarno posebni, a to je nezavisno testiranje. Golden Tree Complete Biotics su testirani 2 puta kako bi se osigurala maksimalna učinkovitost i kvaliteta. Prvo ih testiramo u laboratoriju proizvođača Golden Tree Nutrition, a zatim još jednom u nezavisnom laboratoriju. Tako brinemo da su Complete Biotics čisti od vanjskih toksina i da imaju potpunu snagu i aktivnost. Zato, ako neka serija iz bilo kojeg razloga ne ispunjava naše visoke standarde, nikad neće doći u vaše ruke. Kad smo prvi puta napravili Complete Biotics, dali smo ih u ruke našim najbližim štićenicima i glas se brzo raširio do njihovih prijatelja i bližnjih. Zato smo ubrzo počeli dobivati upite sa svih strana. Unatoč brojnim upitima, našu jedinstvenu formulu nije lako proizvesti u velikim količinama. Razlog je to što je sastavljena iz pravih, živih bakterijskih kultura koje se moraju uzgojiti. Potrebno je 6 tjedana da bakterije izrastu od početka do kraja i da se nakon toga nađu u kapsuli Complete Biotics. Zbog ograničenih mogućnosti proizvodnje, Complete Biotics do sada nisu bili raspoloživi široj javnosti. Nakon više mjeseci traganja, napokon smo pronašli proces proizvodnje Complete Biotics koji ispunjava naše najviše standarde i to u količinama koje omogućavaju da Complete Biotics ponudimo i široj javnosti. Zato vas želim osobno, zajedno sa cijelom svojom ekipom Golden Tree Nutrition, pozvati da isprobate Complete Biotics na sebi i svojem zdravlju. Kad ćemo moći proizvesti dovoljno da Complete Biotics možemo ponuditi i u trgovinama, prodajna cijena će biti 399 kuna za 30-dnevnu zalihu. Ali kako ste naletjeli na ovu posebnu prezentaciju, želim vas pozvati da isprobate Complete Biotics po posebnoj promotivnoj cijeni koju inače nudim samo svojim prvim kupcima. A kako želim da što više ljudi isproba Complete Biotics i doživi sve pozitivne koristi, odlučio sam da samo u sljedeća 24 sata preko ove prezentacije možete kupiti Complete Biotics za samo 299 kuna. I tako si osigurati trenutnu uštedu od 30%. Zato kliknite na gumb ispod i isprobajte Complete Biotics već danas. Želim još jednom naglasiti da je ova ponuda dostupna samo novim klijentima koji se odluče na kupovinu preko ove prezentacije u sljedeća 24 sata, odnosno dok ih još imamo na zalihi. Kada rasprodamo prvu seriju, maknut ćemo ovu ponudu i Complete Biotics će opet biti dostupni po redovnoj cijeni. Sad plaćate manje od 90 centi dnevno kako bi si darovali ovaj dar za zdrav i djelotvoran probavni sustav zbog kojeg ćete se osjećati odlično. To je puno manje nego da biste kupili ostale probiotske preparate, a i koristi za zdravlje su puno opipljivije. Ne znam za vas, ali ne biste li radije iskoristili svoj teško zarađeni novac za nešto s čim ćete primijetiti i osjetiti trenutnu razliku u samo nekoliko dana? Baš zato jedva čekam da isprobate Complete Biotics. Ostaćete u čudu jer se nikad do sada niste osjećali ovako dobro. Zamislite da se budite naspavani s više energije, niste više rob žudnje za slatkim i više se ne morate brinuti zbog probavnih smetnji nakon jela. Zamislite si češće odlaske na WC, problemi s kožom su nestali i osjećate se svježije, življe i puni energije. Vaša koncentracija je oštrija, osjećate se pametnije, produktivnije i kreativnije. Puno mojih štićenika mi je reklo da se pravo čudo dogodi nakon nekoliko tjedana kad je crijevna gljivica u brzom padu i vaš novi sustav osjeća poboljšani metabolizam koji pospješeno sagorijeva višak masnoće i pretvaraju u energiju. Vaš trbuh izgleda vitko i osjećate se preporođeno. Zato smo oblikovali Complete Biotics baš za vas. I točno zato nema dana da i sam ne uzmem jednu kapsulu Complete Biotics. Toliko sam snažno uvjeren da ćete obožavati Complete Biotics i da ćete osjetiti značajne promjene u samo nekoliko dana, da vas pozivam da prihvatite izazov. Jednostavno isprobajte Complete Biotics u sljedećih 60 dana i ako ne osjetite da se zbog njega osjećate bolje, jednostavno mi vratite proizvod i vratit ću vam cijeli iznos, do zadnje lipe. Tu garanciju ću poštivati čak i ako mi vratite praznu kutiju. Smatram da Complete Biotics probioticima morate dati barem mjesec dana vremena da se pokaže pravo čudo, zato želim da potrošite sve. Toliko jako vjerujem da ćete se jednostavno zaljubiti u njih kada vidite koliko dobro izgledate i koliko se dobro osjećate. 30-dnevna 100% garancija na povrat novca vam omogućuje da Complete Biotics isprobate bez ikakvog rizika. Kliknite na gumb ispod i ako vidite narudžbenicu, to znači da još imamo Complete Biotics na zalihi i da je ova ponuda još uvijek dostupna. Izaberite paket koji je pravi za vas i ispunite narudžbenicu. Vaša narudžba će biti poslana u sljedećih 24 sata, a paket možete očekivati već u nekoliko radnih dana. I ubrzo ćete uživati sve koristi probiotika Complete Biotics. Zato kliknite na gumb ispod i krenite.
Zapamtite da morate brzo reagirati, jer nisam siguran koliko će dugo trenutna serija biti na zalihama i, kao što sam obećao, cijena će se vratiti na redovnu čim se rasprodaju prve zalihe. Nema bolje investicije na ovom planetu koja će se više isplatiti od investicije u vaše zdravlje. Jedan od mojih kolega liječnika uvijek kaže: pobrini se i kupi kvalitetne dodatke prehrani ili ćeš taj novac bacati na liječenje jednom kad te napadne bolest. Izbor je vaš. Još jedna prednost Complete Biotics je da ćete uštedjeti na hrani, jer više nećete kupovati nepotrebne grickalice za kojima ste žudjeli. Vjerujem da razumijete kako se Complete Biotics isplati. Ok, vrijeme je da zaključim. Ali prije nego što odem, čini mi se da je važno da otkrijem još jednu stvar. Čini mi se da je važno da pričamo o cijeni koju riskirate ako nećete brinuti o svojim probavnim smetnjama. Zato što to, nažalost, nije bolest koja se rješava sama od sebe. Ako niste spremni napraviti ozbiljnu promjenu pri vašoj prehrani, vrlo je izgledno da će se vaše gljivice i dalje razmnožavati po vašim crijevima kao lude i prouzročiti vam tegobe koje nisu potrebne, niti ih zaslužujete. Ipak, previše ljudi jednostavno dopusti da im se to dogodi, iako ne postoji direktan dokaz da crijevne gljivice mogu prouzročiti rak. Ali znanstvenici su u istraživanju 1922. godine otkrili da je čak 25% oboljelih od leukemije imalo ogromne količine gljivica u tijelu. Veliki broj stručnjaka sad vjeruje da su upravo crijevne gljivice odgovorne za porast dijabetesa u Hrvatskoj i Europi. Uzrok dijabetesa je prevelika konzumacija šećera, a osoba koja ima crijevne gljivice pod kontrolom može konzumirati 5 do 10 žličica šećera svaki dan. Znate li koliko šećera konzumirate sada? Ako ne, predlažem da obratite pozornost na to. Naša tijela nikad nisu bila napravljena zato da uživamo puno šećera. Zato je toliko kritično da crijevne gljivice obuzdate što je brže moguće prije nego što se vaša situacija pogorša. Na sreću, rješenje je vrlo jednostavno. I obećajem vam da ćete jednom kad ga isprobate biti jako sretni što ste me poslušali. Dr. Anthony Komarov, profesor na medicinskom sveučilištu Harvard i autor uspješne knjige The Harvard Medical School Family Health Guide, je izjavio: istraživanja na području probiotika su obećavajuća. Potencijalne koristi su se pokazale pri liječenju ili pri preventivi kod proljeva, sindroma razdražljivog crijeva, H. pylori, razlog za nastanak raka želuca, upala rodnice, urinarnih infekcija, gastroenteritisa. Dr. Anthony Komarov. Zamislite, nema više osjećaja umora nakon svakog jela, nema više pretjeranih odlazaka na WC i budite pozorni ako se sutra probudite naspavani i odmorni, puni energije da osvojite svijet. Suvišni kilogrami često se brzo počnu topiti kad se vaš metabolizam uključi u cijelosti i umjesto da žudite za lošom hranom, iskreno ćete žudjeti za zdravom hranom koja će dodatno poboljšati kako se osjećate. Budite pozorni ako vaša koža izgleda svježije, kada se u cijelosti uključi regeneracija stanica, jer sad vaše tijelo lakše dovodi nutrijente iz hrane do vaše kože i do svugdje drugdje gdje ih vaše tijelo treba. Puno naših dugogodišnjih štićenika kaže da im se povećao i libido, ali ne samo zbog toga što se osjećaju vitkije i privlačnije. Zato isprobajte Golden Tree Complete Biotics sad, potpuno bez rizika, jer nemate što izgubiti. Zapravo je sav rizik na nama, a na nama je i da se stvarno pobrinemo da proizvod radi ono što kaže da će raditi. Želim da sve to doživite na vlastitoj koži kako biste mi povjerovali. Najveće mi je zadovoljstvo što vam mogu ponuditi Golden Tree Complete Biotics. I nadam se da ćete ovu priliku iskoristiti sad i započeti već danas uz ovu ekskluzivnu ponudu. Pomislite koja je najbolja investicija u vaše zdravlje i zdravlje vaše obitelji. Bez zdravlja je teško uživati u nečem drugom. Kliknite na gumb ispod i naručite Golden Tree Complete Biotics već danas. Uskoro ćete na današnji dan gledati kao na kraj svih vaših probavnih smetnji i bit će vam jako drago da ste reagirali već danas. Jeste li još ovdje? Ok, to je vjerojatno zato što imate neka dodatna pitanja, sasvim razumljivo. Zato ću sad odgovoriti na neka najčešće postavljena pitanja koja vjerojatno imate i vi. Pitanje: imaju li probiotici nuspojave? Osim ako pod nuspojave ne ubrajate to da se bolje osjećate, onda je odgovor ne. Probiotici su sastavljeni od 100% korisnih bakterija. Ako su crijevne gljivice loše društvo, onda su probiotici dobro društvo za vaša crijeva. Njihova glavna funkcija je da pomažu vašem tijelu, a ujedno su i bez soje, bez laktoze i primjereni za vegane. Možete ih konzumirati neovisno o tome kakve su vaše prehrambene navike. Pitanje: moram li ih čuvati u hladnjaku? Odgovor je ne. Complete Biotics se mogu čuvati i na sobnoj temperaturi, jer su napravljeni tehnikom sušenja zamrzavanjem. Zato s njima bez problema možete i putovati i ne morate brinuti da će rok trajanja prebrzo isteći. Pitanje: koliko dugo treba da se riješim gljivica i kako stvarno znam da su uklonjene? Svaka crijeva su drugačija, ali vjerujem da Complete Bioticsu morate dati barem 30 dana da bi se pokazale sve pozitivne značajke, a neki se osjećaju stvarno dobro tek nakon 60 dana. Znaćete da ste stvarno zdravi kad više ne osjećate žudnju za slatkišima i lošom hranom i kada ćete se osjećati puno bolje. Pitanje: moram li ih uzimati s obrokom?
Većina mojih štićenika ih uzima tijekom doručka, tako da već od jutra krenu zdravo, ali nije obavezno da ih uzimate s obrokom. Ako slučajno koji dan zaboravite uzeti probiotike, nemojte se zabrinjavati, samo se pobrinite da normalno nastavite sljedeći dan. Pitanje Alenke. Pozdrav, probiotike Complete Biotics koristim već nekoliko mjeseci i primijetila sam da sam izgubila nekoliko kilograma viška. Je li to normalno? Dobro pitanje, Alenka. Ne preporučam Complete Biotics kao pomoć pri mršavljenju, jer nam je samo približno 50% ljudi javilo da su konzumiranjem Complete Bioticsa izgubili suvišne masne naslage. A i to se ne događa brzo, kao što si i sama vjerojatno primijetila. Crijevne gljivice se mogu nalaziti jako duboko u crijevima i to uzrokuje da može trebati neko vrijeme da se metabolizam pospješi. Ali istina je da se u zadnje vrijeme pojavljuje sve više studija u kojima se vidi da probiotici pomažu pri gubitku suvišnih kilograma. To je sasvim normalno i u zadnje vrijeme dobivam sve više poruka poput ove tvoje. Pitanje: smijem li dati Complete Biotics svojoj djeci? Odgovor je da. Svi dobro znamo koliko je teško nagovoriti djecu da jedu zdravo. Zato smatram da su Complete Biotics odlično rješenje da vaša djeca dobiju dovoljno dobrih bakterija za bolju probavu i imunitet. Ipak je čak 70% imuniteta smješteno u crijevima. I sasvim je logično da će djeca koja konzumiraju Complete Biotics biti manje bolesna i samim time rjeđe propuštati školu. To je odlična prilika da djecu naviknete na zdrav život i odličan izbor kojim ćete ih naučiti koliko je važna briga o našem tijelu kako bi živjeli zdrav i dug život. Toplo ih preporučam. I zadnje pitanje. Mogu li kupiti Complete Biotics u lokalnoj trgovini? Odgovor na to pitanje je ne. Complete Biotics su dostupni samo u našoj web trgovini. Čak smo se i pobrinuli da dodatno uštedite tako što ćemo proizvod dostaviti direktno do vas bez dodatnih posrednika. A s ovom posebnom ponudom koju možete iskoristiti samo na ovoj stranici, možete ih dobiti po najnižoj mogućoj cijeni. Što još čekate? Kliknite na gumb ispod i napravite svoju narudžbu već sad. I dozvolite da budem prvi koji će vam zaželjeti dobrodošlicu i čestitati na vašoj mudroj odluci za vaš nov, zdravi život.